A hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu i voditeljica hrvatske delegacije Europske pučke stranke Dubravka Šuica izabrana je, kako smo jučer već javili u našem dnevniku, za potpredsjednicu Odbora za vanjske poslove Europskog parlamenta. Za naš program Šuica govori o aktivnostima i ciljevima koje će podupirati u svom daljnjem radu na funkciji potpredsjednice Odbora za vanjske poslove Europskog parlamenta. Na početku mandata, sukladno izbornim rezultatima, raspodijeljene su funkcije i tako smo među ostaloga dobili funkciju potpredsjednika Odbora za vanjske poslove. Sadašnjem rasporedu snaga je, to smo bili dodijelili gospodinu Plenkoviću, današnjem našem premijeru. Nakon njegovog odlaska na novu funkciju unutar naše delegacije, gdje nas ima pet, ta funkcija je pripala meni s obzirom na dosadašnji rad i sve ono što sam radila i u vanjskim poslovima i prije u gradu i u saboru. Nadam se da ću opravdati naslov. A s obzirom na novostale okolnosti nakon izbora u američkim državama, gdje još uvijek ne znamo koji će biti smjer američke politike, ali u svakom slučaju nastojat ćemo, i osobno ću ga tome doprinositi, nastojat ćemo usuglašavati, jačati odnose među saveznicima, što znači između Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Ali ja sam i prije nego sam bila u vanjsko-političkom odboru bila članica delegacije Europskog parlamenta za odnose sa SAD-om i evo uskoro krajem studenoga putujem u jednoj delegaciji u Washingtonu posjet kongresu. To će biti jedan od naših važnih zadataka, imajući u vidu sve jači utjecaj Rusije na svim prostorima. A drugi, vrlo važni, možda prvi pak prioritet moj, obzirom da radim iz Hrvatske, će biti odnos sa zemljama iz našeg susjedstva, a prije svega Bosnom i Hercegovinom. Ono što želimo i što je prioritet nove hrvatske vlade, gospodina Plenkovića i gospodina Stiera, jest euroatlantski put Bosne i Hercegovine. Želimo pomoći našim susjedima na tom putu i zapravo da što prije ispune sve one kriterije koje smo mi godina ispunjavali da bi postali članicom Europske unije, da bi na taj način pokušali kompletirati Europsku uniju. Ne radi se tu samo o Bosni i Hercegovini, radi se i o Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji, Albaniji i Kosovu. Trenutno ipak proširenje nije možda u prvom planu Europske unije, ali jest u prvom planu Hrvatske pitanje Bosne i Hercegovine.